Odijelo sa zlatnim nitima i kavijar za milijun kuna. Doznajte kako izgledaju luksuzna vjenčanja u Hrvatskoj. Neven Ciganović otkriva tko se najviše photoshopirao na društvenim mrežama. Misice su zamijenile kriptopoduzetnice i buduće političarke. Tko su nove djevojke hrvatskih nogometaša? Naziva se Crvenim magom. Upoznajte Borisa Dominikovića, najtraženijeg hrvatskog vješca. Miroslav Škoro vraća se koncertima. Samo pred našim kamerama ispričao je sve o politici, poljoprivredi, ali i obitelji. Ekskluziv u subotu u 17.50.